Ovo je Mecca Clock Tower, treća najviša zgrada i peta najviša samostojeća struktura na svijetu u kojoj se nalazi najveći i najtačniji svjetski sat. Toranj je visok 601 metar, udaljen samo nekoliko metara od Mešdžidul Harama i Kabe, najsvjetijeg muslimanskog mjesta. U finalne radove postavljanja specijalnih sistema Mecca Clock Towera bili su uključeni radnici iz Bosne i Hercegovine koji su sada angažovani na održavanju tih sistema, ali i na projektima proširenja Harema. Dobili smo zaista veliku priliku da implementiramo ovako tehnološke unikatne sisteme na svijetu. Imali smo konkurenciju njemačke, austrijske firme, francuske firme i zaista smo uspjeli da se izborimo. Mi smo jako ponosni što možemo biti dio ovog i što smo od već 7 godina tu na ovom dijelu gdje radimo ovo i gdje jako je tražen naš kvalitet. Bosansko-hercegovačku zajednicu u Mecca Clock Toweru, pored Mustafe i Zijada, čini još 60 bosanaca i hercegovaca. Oni su izrazito cijenjeni u ovoj zemlji. Broj bosansko-hercegovačkih radnika u Meki se stalno mijenja, zavisno od potreba posla, znalo je biti angažovano i do 300. U Meki imamo radnike iz Bosne i Hercegovine, radi se o velikim sušnjacima. Oni su spona koja nas povezuje i koja širi saradnju naših zemalja. Koliko su zapravo cijenjeni građani Bosne i Hercegovine u muzeju Mecca Clock Towera smo se uvjerili i prilikom prezentacije speak aparata u kojem se osim aplikacija na glavnim svjetskim nalaze i one na bosanskom jeziku. Naši muatemiri, naši turisti, hađije, kada budu dolazili, mogu bez problema, bez dakle, neke velike muke, sve razumjeti što se ovdje u novom mjestu nalazi. Muzej Mecca Clock Towera zvanično je za posjetioce otvoren početkom mjeseca Ramazana. Kako smo doznali od naših domaćina, ekipa BHRT-a imala je čast da ekskluzivno i prva boravi u ovom objektu.